112 jedriličara i jedriličarki iz 12 europskih zemalja okupilo se ove godine na otvorenom prvenstvu Hrvatske za olimpijske klase. Veliki mamac za strane jedriličare su dobri vremenski uvjeti i moćna hrvatska reprezentacija. Jedriti na regatnom polju sa osvajačima svjetskih i europskih medalja prigoda je koja se ne propušta, naročito svega mjesec dana uoči svjetskog prvenstva u Australiji, koje nosi 75% olimpijskih normi za London 2012. Oprema nam kroz kojih 7 do 10 dana stiže u Perth bila je na putu skoro 2 mjeseca, 4 kontejnera. Jedriličari su spremni, završavaju svoje pripreme. Mi kao savez smo spremni sa svom logistikom, tako da nas očekuje, ja se nadam, dobre vijesti iz Pertha. Sve ide u najboljem redu, praktički se samo treba plasirati na olimpijske igre, ispuniti tu državnu, odnosno normu za naciju i nakon toga se opustiti i prepustiti se u stvari olimpijskom duhu, olimpijskim igrama i usmjeriti sve skupa prema Londonu i prema sljedećoj godini. Nadam se rezultatu kao i lani. U prvih 10 bi bilo stvarno odličan rezultat, pogotovo ako uvjeti budu jak vjetar kao što se najavljuje. Ali ne znam, vidit ćemo. Šta god da bude, bit će dobro. U jedrenju u svakoj klasi svaka zemlja ima pravo na samo jednog predstavnika. Hrvatska u većini klasa ima jednog iznimno dobrog kandidata, no u muškom samcu čak 5 kormilara jedri u svjetskom vrhu. Australija će odlučiti tko će predstavljati Hrvatsku na olimpijskoj regati, a kao glavni kandidati istaknuli su se Tonči Stipanović i Milan Vujasinović. Ne mislim na to da se tamo borim sa ostalim svojim prijateljima za to mjesto. Jednostavno, mislim, idem kada je to svjetsko i da napravim šta bolji rezultat i ako je moguće da više napravim tu medalju na svjetskom prvenstvu. Mislim da imam šanse i za medalju na svjetskoj. Mislim da imam ako bude u dobroj formi. A što se tiče naših kvalifikacija između mene i ostalih Hrvata, mislim da isto imam dosta dobre šanse. Tako, jer jako smo iznenačeni i sve je to blizu. Mislim da kao da od početka jedrimo. Otvoreno prvenstvo Hrvatske u Splitu bilo je zadnja prigoda za test forme prije završnih priprema za svjetsko prvenstvo. Po jakom jugu prvog dana favoriti su odmah pokazali da ih ništa osim samog vrha ne zanima. Tina Mihelić povela je u laser radijalu, Ivan Kljaković-Gašpić u finu, Luka Mratović na dasci. U laseru je prvi nakon prvog dana bio Milan Vujasinović. U dvojcu 470 juniori Lovro Ivanov i Marko Carić iskoristili su činjenicu da su europski prvaci Šime Fantele i Igor Marenić na pripremama u Španjolskoj. Nakon prvog vjetrovitog dana u Split se vratilo proljeće. Nije loše jedriti krajem listopada po suncu i skoro 20 stupnjeva, međutim nedostaje je ipak vjetar. Što mi hoćemo danas jedriti? Hoćemo 100%. 100%. Evo, oklada je pala, pa ćemo vidjeti. U picu? Ova slika što je sada kad nema vjetra, nadam se da tako neće biti u Australiji i prognoze govore da neće. I znam da sigurno tamo neću ovako opušteno toča noge u moru, jer svaki drugi dan je neka vijest da je nekoga ugriza morski pas, a to ne bi bilo dobro nikako. Lagani zapadnjak ipak je omogućio da se odjedri dovoljan broj jedrenja da se mogu proglasiti najbolji. U većini disciplina prvenstvo je završilo kako je i počelo. Za Ivana Kljakovića-Gašpića ova je regata ipak bila malo jači trening. Tina Mihelić također je bez puno uzbuđenja osvojila naslov državne prvakinje. Luka Mratović bio je prvi na dasci, Mate Arapov i Ante Šitić slavili su u Zvijezdi. Lovro Ivanov i Marko Carić bili su najbolja hrvatska posada među dvojcima. Najzanimljivije je bilo u laseru u kojem se novi državni prvak nije znao do zadnjeg plova. Sa zlatom oko vrata za Australiju putuje Tonči Stipanović.